Dragi moji prijatelji, stanovnici Siska, Petrinja i Gline, meni kao vašem nekadašnjem sugrađaninu, budući da sam živio 11 godina u Sisku, vijest o razornom potresu jako je teško pala. Poznajem grad jako dobro i kad ga vidim srušenog, nije mi sve. No, ovaj mali skromni doprinos shvatite i kao poticaj vama samima da izdržite i nakon vrlo kratkog vremena vidjet ćete, stvari će doći na svoje mjesto. Budite uvjereni, cijela Hrvatska je uz vas, a pogotovo mi glazbenici. Pozdrav svima, ja sam Barbara Suhodolčan i velika mi je čast i zadovoljstvo sudjelovati u ovoj humanitarnoj akciji za Sisak, Glinu i Petrinju. Mi smo je podržali pjesmom, podržite i vi. Jako mi je drago što sam dio ove velike humanitarne akcije za Sisak, Glinu i Petrinju. Dragi ljudi, držite se, probudili ste srce u svima nama i zajedno ćemo pokazati pravo lice ljubavi. Ljudi, evo, vjerujem da je jedna od važnih zadaća svih glazbenika i umjetnika da pomogne ljudima da se osjećaju bolje u nekim teškim situacijama, pa smo mi prije točno godinu dana kada je bio zagrebački potres snimili pjesmu Glavu gore sa dijelom benda Film Music Orchestar. I evo, drago mi je da smo dio ove akcije i da možemo podržati sve ljude u Sisku, Petrinji i Glini. Što reći nego držite se i glavu gore. Zato sam počašćen što mogu sudjelovati u ovoj humanitarnoj akciji Siscija 2021. Podržite našu akciju, a pjesma koju sam pjevao posvećujem svim ženama, stupu društva u Glini, Petrinji i Sisku. Budite i dalje stup društva i držite nas čvrsto na zemlji. Uvijek rado se odazivam humanitarnim akcijama, tako sam i ovaj put počašćena pozivom da sudjelujem u ovoj lijepoj i toploj priči za pomoć stradalima u potresu u području Siska, Petrinje, Gline i okolnih područja. Jedna tužna priča i tužan povod, ali jednostavno moramo imati svi u sebi i humanosti, i dobrote, i tople riječi. Mi kao umjetnici možemo poručiti: uz vas smo, uvijek ćemo biti uz vas i sada vam pružamo svu ljubav koju možemo. Bolje da nam srca nema nego da je od kamena. Zato evo i mi radimo ovu lijepu humanitarnu akciju za Sisak, Petrinju i Glinu. Bog svima, ja sam Nela i evo, jako mi je drago i počašćena sam što mogu sudjelovati u ovoj humanitarnoj akciji za Sisak, Glinu i Petrinju. Evo, želim da znate da niste sami i da vas ne treba biti strah, mi ćemo biti uz vas. Pozdrav svima, ja sam Marko Kutlić i eto, drago mi je da vam mogu bar ovako kroz pjesmu, kroz muziku dati svoju podršku. Eto, znajte da sam uz vas, Sisak, Glina i Petrinja. Pusa. Lijepi pozdrav, dragi ljudi. Ja sam Gordana Ivanjek Tušek. Veliko mi je srce i počašćena sam da upravo ja sudjelujem u ovoj akciji, humanitarnoj akciji za Glinu, Petrinju, Sisak. Moja pjesma vrlo jednostavno kaže: sebu prešlo. Sigurna sam da će i ovo proći. Uz vas smo ovako velikim srcem, ljubimo vas i uživajte u glazbi.
Moje ime je Đani Stipanićev. U produkciji Arije odazvao sam se naravno humanitarcu. Kako ne možemo doći do vas, ne možemo napraviti ništa u našem smislu da bi doprli do vaših srca na direktan način koncertom, kako to najbolje znamo i umijemo, ovako virtualno u studiju dobrih i dragih ljudi koji su se svi odazvali ovoj akciji, a nije nam teško ni neke druge stvari napraviti za vas, dakle za Glinu, Sisak i Petrinju uvijek i svaki put kad god bude trebalo, a evo ovaj put na ovaj način nadamo se što prije ispred vas na pozornici kako spada. Živjeli! Sisak, Glina, Petrinja. Volim vas. Mila Legović, glumica i pjevačica. Šaljem vam ljubav svoga srca, moje male osjećaje, mala zrnca radosti, veselja, da znate da sam uz vas. Volim vas. Evo, zahvaljujem u ime moje kćerke Lee i mene na ovome humanitarnom konceptu ili projektu na kojem smo pozvani, naravno za Sisak, Petrinju i Glinu, i ovom lijepom pjesmom Novi čovjek sam sutra bi poželio svima da malo razgalim dušu i držite se i želim vam sve najbolje. Uvijek smo uz vas. Dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljam. Želimo vas podsjetiti da još uvijek nije kraj, još uvijek ljudi iz Siska, Gline i Petrinje trebaju našu pomoć, trebaju to da znaju da smo uz njih i da ih volimo. Evo, da znate, mi smo tu uz vas, nadam se da ste i svi vi koji nas sada gledate. Veseli me kad sam pozvan u ovu plemenitu humanitarnu akciju za Sisak, Petrinju i Glinu i drago mi je da sam ja dal svoj doprinos. Pozdrav ljudi! Čast nam je sudjelovati u ovoj prekrasnoj humanitarnoj akciji za stanovnike Siska, Petrinje i Gline. Držite nam se i volimo vas, mi smo vaše Gelato Sisters. Dragi ljudi, čast mi je biti sudionikom ove humanitarne akcije za Sisak, Glinu i Petrinju. Čuvajte se, ne dajte se, nasmiješite se, sve će biti u redu. Dragi moji, ja sam Mina Arapović i čast mi je sudjelovati u ovoj prekrasnoj humanitarnoj akciji u kojoj podržavamo Sisak, Glinu i Petrinju. Ljudi, dragi, držite se i mi smo uz vas. Pozdrav! Haj, ja sam Davor Gobac iz Psihomodo Pop. Velika čast i zadovoljstvo mi je učestvovati u ovoj dobrotvorci za Sisak, Petrinju i Glinu. Ne brinite se, držite se, sve će biti u redu. Love you! Hvala vam što ste me pozvali da sudjelujem u ovoj humanitarnoj akciji za Sisak, Petrinju i Glinu. Nadam se da će biti uspješno. Pozdrav! Dragi naši prijatelji dobre glazbe, ove godine nažalost nećemo se moći vidjeti uživo u Sisku u vašoj lijepoj dvorani Brezovice. Mi smo do zadnjeg vjerovali da će barem pandemija proći, ali eto, dogodio se taj nesretni potres i sve nas šokirao. U svakom zlu ima i nečeg dobrog. Naši ljudi diljem Hrvatske pokazali su još jednom veliko jedinstvo i suosjećanje. I mi smo se, eto, ponukani time odlučili ipak održati manifestaciju u uvjetima koji su nam trenutno jedino mogući, a to su studijski uvjeti. Zajedno sa našim prijateljima koji su se rado odazvali i ovim putem im stvarno od srca zahvaljujemo. Uživajte i toplo se nadam da ćemo se do godine vidjeti uživo
i držite se i vjerujte nam, čvrsto smo uz vas. Dragi žitelji Sisačko-moslavačke županije, susjećamo se sa svim problemima koji su nastali u ovako kratko turbulentno vrijeme. I zapravo nam je žao što ne možemo održati manifestaciju u prošlogodišnjem formatu koji je bio uz veliki orkestar, uz publiku, u velikoj dvorani. Međutim, upravo zahvaljujući solidarnosti i humanitarnoj noti naših kolega umjetnika, uspjeli smo vama prirediti jedan prekrasan glazbeni program koji ćemo u ovako nekakvim ipak digitalnim uvjetima uspjeti prezentirati gledateljstvu. Nadamo se da će već dogodine manifestacija zasjati u punom sjaju, te ćemo dočekati nekakva bolja i sretnija vremena. Uz vas smo i vidimo se i dogodine.